idemo na vađenje tampona. Nakon operacije koja je potrajala 4 sata, napokon sam dobio nešto za pojesti. Iz nosa mi još uvijek curi sukrvica, a glava mi je poput bublja. Ujedini dodir sa svijetom za... Duška i glovo, kao da ću ostati 30 dana u bolnici. A sad idemo na vađenje tampona. Nimalo ugodan osjećaj. Znači to bolica? Ne, one su masne i lagano skrivljava. Nakon ovog uslijedilo je čišćenje nosa, što je bilo definitivno najneugodnije, a doktorica je stvarno brižna i nježna, tako da sam i to preživio. Došao je taj trenutak. Sljedeća kontrola je za 10 dana.